pozdravljam vas sve, dobar dan svima. Iako vezano uz događaj nemili koji se dogodio, ne znam koliko nam je svima dobar dan, ali to je sve život. Ja ću evo dati priopćenje za medije ispred Centra za socijalnu skrb Osijek. Tu smo nekakvim kronološkim redom složili kako se što događalo, pa ću to sada i pročitati. Dana 3. ožujka 2021. godine Centar za socijalnu skrb Osijek zaprimio je obavijest Zavoda za neonatologiju i intenzivnu medicinu Kliničkog bolničkog centra Osijek o liječenju nedonoščeta koje je rođeno nakon komplicirane trudnoće zbog inzulin ovisnih dijabetesa majke. Majka je tijekom trudnoće u više navrata hospitalizirana u akutnom pogoršanju s ketoacidozom. Psihijatar i socijalni radnik su konzultirani zbog nesuradnje majke tijekom trudnoće. Procijenjeno je da je svojim ponašanjem majka direktno ugrozila život i zdravlje djeteta. Dijete je otpušteno s kliničkom slikom teške fetopatije, posljedično neregulirane bolesti majke u trudnoći. U sklopu osnovne bolesti razvila je i konvulzije, vjerojatno posljedično metaboličkog i elektrolitskog disbalansa. Prisutno je oštećenje mozga zbog krvarenja prvog, odnosno drugog stupnja nije točno definirano. Dijete je rođeno kao neurorizično koje je zbog zdravstvenog stanja i više strukih dijagnoza zahtijevalo intenzivnije praćenje i skrb, te je procijenjeno kako roditelji trenutačno nisu mogućnosti zadovoljiti sve zdravstvene potrebe djeteta, te da su direktno svojim ponašanjem doveli u opasnost sebe i djeteta. Centar za socijalnu skrb Osijek stoga je roditeljima izrekao mjeru žurnog izdvajanja i smještaja djeteta u Centar za pružanje usluga u zajednici Klasje. Centar je u zakonskom roku 10. ožujka uputio prijedlog Općinskom sudu Osijek radi donošenja privremene mjere o povjeri djeteta ustanovi socijalne skrbi. Općinski sud je donio rješenje kojim se dijete privremeno povjerava na vrijeme od 30 dana Centru Klasje počevši od 12. ožujka 2021. godine. Roditelji djeteta su u dugogodišnjem praćenju Centra za socijalnu skrb, te su im potrebni stalni poticaji i kontrola kroz godine odgoja njihove druge djece, a mjere stručne pomoći provode se s manjim prekidima kontinuirano. Za vrijeme provođenja tih mjera roditelji se pridržavaju svih uputa. U svezi ostale djece u obitelji, u tijeku je upućivanje jednog od djece na timsku procjenu, odnosno dijagnostiku u dom za odgoj djece i mladeži Osijek zbog iskazanih problema u ponašanju i poteškoća iz djelokruga poremećaja pažnje i hiperaktivnosti. Za dvoje djece upućen je zahtjev za uključivanje u poludnevni boravak u Centru Klasje, koji je pozitivno riješen i trebao bi započeti 12. travnja 2021. godine. Ovim putem bih u ime Centra za socijalnu skrb Osijek, a i u svoje osobno ime izrazila sućut roditeljima i drugim članovima obitelji zbog gubitka djeteta. Hvala vam lijepo. Možete se predstaviti, vi ste Ivka Kaurinović. Da, ja sam Ivka Kaurinović, trenutno medije ravnateljica Centra za socijalnu skrb.
Možete zamijeniti za mjesto, da ne morate. Pa da, mislim da vam jedno stavim. Izdvajanja povjereno nama. Mi, djeci koja se povjeravaju nama žurno mjerom izdvajanja, bez obzira koliko imamo korisnika, moramo primiti. Nismo mi ustanova koja procjenjuje koja se djeca nama povjerava. Mi smo tu da brinemo o djeci, skrbimo, damo sveobuhvatnu pomoć, podršku, brigu, ljubav u okviru svojih resursa koje imamo, kažemo, imamo zaposlene medicinske sestre i jednu višu medicinsku sestru. Ko ti primamo? O tome odlučuje Centar za socijalnu skrb. Dakle, u žurnoj mjeri odlučuje Centar za socijalnu skrb, ali u ovom slučaju je bolnica zatražila, jer je dijete bilo za otpust. Samo se pogledam. Kako ćete reći?